a proteklih dana tokom izborne kampanje političari u Hrvatskoj pokušali su privući birače obećavajući veće plate i penzije. Najveća borba očekuje se između dvije najveće stranke, HDZ-a i SDP-a, no odluka koja je iznenadila mnoge je ona predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića, koji je objavio da će se kandidovati za funkciju premijera na SDP-ovoj listi, uprkos tome što mu je Ustavni sud zabranio kandidovanje na izborima i učešće u kampanji. Širom Hrvatske na gotovo svakom mjestu sa plakata i bilborda kandidati stranaka narodu poručuju da će imati bolji život ukoliko za njih glasaju. Slične poruke upućuju se na gotovo svakim izborima, dok sva obećanja uglavnom ostanu neispunjena. Vladajući HDZ sa partnerima poručuje da je Hrvatska tokom njihove vladavine postala nikad jača na karti Evrope. Predsjednik HDZ Andrej Plenković siguran je u pobjedu i treći premijerski mandat. Da još jedan mandat za novo povjerenje hrvatskih građana, spremni da u svim izazovima Hrvatska demokratska zajednica bude uvijek korak ispred svih drugih političkih opcija i da vodi hrvatski narod u još bolju budućnost. Najveći rival HDZ-u je druga najveća stranka u Hrvatskoj, SDP. Poručuju da dolazi pravda i da će sve afere koje su obilježile hrvatsku politiku posljednjih mjeseci dobiti svoj epilog. Zato nam je u smjenu Turudića, uz promjenu Lex AP, prva mjera u prvom tjednu promjena načina usklađenja mirovina, a onda već kod prvog rebalansa proračuna uvođenje trajnog dodatka kako bi umirovljenicima vratili u 4 godine ono što im je Plenković uzeo u 8. Najveće iznenađenje je bila objava predsjednika Zorana Milanovića da će biti kandidat za premijera na SDP-ovoj listi. Ustavni sud mu je zabranio kandidovanje i učešće u kampanji, te je još nejasno kako će Milanović provesti svoju namjeru. Iako će se glavna borba voditi između dvije najveće stranke, sa sigurnošću se ne može reći hoće li jedna ili druga imati većinu u Saboru, koji ima 151 mjesto. Presudne bi mogle biti manje stranke. Stranka Možemo vodila je kampanju sa jasnim ciljem, promijeniti Hrvatsku u zemlju kakvu su dosad zamišljali. U fokusu stavili klimatske i politike sigurnosti. Mi smo na početku rekli dakle da idemo sa pozitivnom kampanjom, sa kampanjom nade, sa vrlo jasnim prezentacijom svih mjera i konkretnih mjera i programa koje namjeravamo provesti. Ankete koje su se provodile u prethodnom periodu prednost daju HDZ-u, drugi je SDP, a na trećem mjestu je Domovinski pokret. Međutim, kogod pobjedio treba će koalirati sa drugim strankama, jer osvajanje većine mandata u Saboru, kao i prethodnih godina, nije izgledno. U nastavku smo uživo u Zagrebu, gdje nas čeka naš kolega Daniel Lepir. Daniele, kakva je situacija dan pred glasanje u Hrvatskoj? Analize predviđaju da se sutra uveče ni približno neće znati konačni rezultati izbora. Istraživanja koja su sprovedena upravo to i pokazuje u prethodnim danima. Dakle, u ovom trenutku prema tim istraživanjima, ukoliko se obistine, ni HDZ ali ni SDP ne bi mogli samostalno formirati vlast. Ono što ćemo svakako saznati i kristalnije će nam biti svakako sutra, već od 7 časova, kada se otvaraju biračka mjesta. U Hrvatskoj je u toku izborna tišina, dvodnevna izborna tišina, koja završava sutra u 19 časova. Mi ćemo generalno analizirati predizbornu kampanju i sve ove nove detalje koji su se desili u međuvremenu sa našim gostom. Sa nama je Denis Avdagić, politički analitičar. Dobrodošli u Dnevnik 2 televizije Bosne i Hercegovine i recite nam, da li su možda ova istraživanja koja su sprovedena u prethodnom periodu neka vrsta iznenađenja ili očekivana? Dobro večer svima u Bosni i Hercegovini i šire gdje nas gledate. Ankete zapravo uvijek pokazuju jedan trenutak kako stvari stoje. Ovo je bila vrlo dinamična kampanja, tako da iz dana u dan su se stvari mijenjale. U prvom momentu kada je zapravo predsjednik iskoračio u izborni proces, rekao da daje ostavku, bila je jedna situacija. Potom se sve promijenilo kada je rekao da zapravo ne daje ostavku, da se povlači, da ostaje predsjednik do samog finiša, dakle da krši zapravo Ustav, što su utvrdili praktično svi oni koji se bave ustavnim pravom. Tako da ankete daju jedno viđenje stanja, ono je dosta zapravo stabilno u korist HDZ-a, ali praktično sutrašnji izlazak, odnosno postotak izlaznosti birača isto može mijenjati situaciju čak i u korist da
tijekom, odnosno do kraja izbora imamo nekoga ko će moći vrlo stabilno i vrlo brzo sastaviti izbornu većinu. Čiju ulogu vidite ključnu u narednom periodu nakon izbora u smislu samih pregovora, opet kažem na osnovu ovih sprovedenih istraživanja? Dakle, mislim da jasno je da je Andrej Plenković osoba koja u ovom trenutku najbolje stoji. Ako bi se dogodilo da uz glasove, odnosno uz mandate koje će dobiti u Hrvatskoj ponovi, u što ne sumnjam, i broj mandata u dijaspore, odnosno 3 mandata koje će se u principu izabrati u Bosni i Hercegovini. S obzirom da ima vrlo vjerojatno stabilne sve predstavnike manjina, iako još uvijek ne znamo za neke od njih, nije sigurno ko će zapravo predstavljati koju manjinu. Imamo grupne predstavnike grupnih manjina. S druge strane, sam predsjednik ne može biti dio izbornog procesa i dalje, zapravo ne može se miješati sve dok je sam predsjednik. Ne može voditi pregovore sam sa sobom. On bi zapravo mogao pozvati sve stranke koje će preći izborni prag na razgovore na Pantovčak, s tim da mislim da je veliko pitanje da li će se tomu dok nema i ako nema potpise uopće odazvati Andrej Plenković. Izborna kampanja, predizborna kampanja trajala je 16 dana. Cijeli ovi izbori su zapravo i specifični po više osnova, već ste jednim dijelom o tome i govorili. Kako vidite ovu predizbornu kampanju koja je sprovedena u prethodnih 16 dana? Da li se govorilo više o programima ili je ipak dominantno bilo nešto drugo? Programi su zapravo u potpunosti izostali. Na kraju se sve svelo da li ste u taboru Milanović koji je poveo priču o korupciji, pokušao nametnuti kao glavnu i apsolutnu temu ovih izbora. S druge strane, HDZ je dao nekakav dojem stabilnosti u kojem je rekao nikad bolji ugled Republike Hrvatske, upravo se dižu plaće. Policajci dobijaju recimo 1200 eura plaću. Znači, to su nekakvi dosezi koje će ljudi vjerojatno cijeniti. Tako da kampanja, nažalost, programski nije dala apsolutno ništa, bila je jako ružna, čak i prljava, možemo reći, tomu je najviše pridonio predsjednik, ali mislim da vaši gledatelji već dobro njega poznaju upravo po tom narativu. Hvala vam za izdvojeno vrijeme, hvala što ste bili gost Dnevnika 2 BHT1. Uvijek za vas. Dakle, poštovani gledalci, evo, pratimo dešavanja u Zagrebu, ostajemo sutra naravno cjelodnevno izvještavanje, donosimo više informacija, dakle u 7 časova sutra otvaraju se biračka mjesta gdje će negdje oko 3.700.000 građana u Hrvatskoj glasati za poslanike u Hrvatskom saboru. Studio.